Svečana ceremonija u sklopu 50. obljetnice osnivanja Splitskog sveučilišta održala se u splitskom HNK. Pa evo, na najbolji mogući način mislim da smo obilježili 50 godina našeg sveučilišta. Čuli ste, bogata je to povijest. Imali smo što kazati, nalazimo se na svim najboljim svjetskim listama i možemo biti samo ponosni. Ulaganje u sveučilište nastavlja se kao i do sada. Vidjeli ste, prošle godine smo bili, ne znam, između 400. i 600. mjesta, ove godine između 200. i 300. Mi napredujemo i mislim da je to jedna izvanredna poruka mladim ljudima da se isplati studirati u Splitu. Hrvatski premijer uputio je čestitke svima onima koji su uključeni u obrazovanje mladih. Sjajni rezultati u pogledu broja studenata i programa istraživačkih centara, međunarodne suradnje na europskoj razini, u europskom obrazovnom prostoru. Veselim se uspjesima koje će brojni studenti ostvarivati kasnije u njihovim karijerama i iskrene čestitke na doprinosu razvoju Dalmacije i Hrvatske. Prorektor Zoran Đogaš ističe da je plasman Splitskog sveučilišta na svjetskim ljestvicama iz godine u godinu na sve boljoj poziciji. Veliki dan, vidite puno gosti, evo sad je delegacija iz Kine došla, tako razvijamo međunarodnu suradnju na svim frontovima i eto, jako uzbudljivih 5 dana, čitava godina, ali ovih 5 dana posebice intenzivno. Dakle, gledajući sveučilište kao cjelinu, napredak u zadnjih nekoliko godina je zaista vidljiv i zaista velik. Možda mimo svih očekivanja, kako su neki rekli. Ministar obrazovanja Radovan Fuchs tvrdi da je Splitsko sveučilište napravilo ogroman iskorak u studijskim programima, kvaliteti studija, ali i broju studenata. I stvarno je apsolutno na ponos Splitu ili Split na ponos sveučilištu, kako hoćete, ali definitivno razgranata međunarodna suradnja, imaju jako puno i združenih studija sa svjetskim sveučilištima, potpuno su u trendu onoga što zovemo evropski obrazovni i znanstveni prostor. U okviru proslave rektor Ljutić je dodijelio i počasne doktorate Bratislavu Lučinu, Jošku Vlašiću, umjetniku Zvonimiru Mihanoviću i akademiku Zvonku Kusiću.